a ovo sve drugo ne treba zaboraviti, ne treba, nego se treba ispričati publici, jer ovako se ne igra za Zadar, ovako nećemo daleko stići. Ovo je bila utakmica s naše strane bez strasti, bez poštivanja, bez agresivnosti i bez određenih košarkaških odgovora, posebno na zonsku obranu. I zbog toga nominalno smo cijelu sezonu imali ekipa na problema sa nominalnim slabim ekipama i s ulogom favorita, i to je ono što mi moramo ovih par dana promijeniti ako želimo zaključiti sezonu na zadovoljavajući način. Čestitke Splitu na zaista kvalitetnoj utakmici, jer su faktički s dva juniora koji su nosili njihovu igru nam napravili velike probleme. Čestitke svim igračima Splita. Moram kazati, gledajući sve ukupno, čestitke i mojim momcima na 4 pobjede protiv Splita ove godine, što u ABA ligi, što u ovoj ligi, jer da mi je neko to ponudio na početku sezone, ja bi to zaista optimistički gledao na to tako, i da nije sve crno, ali jednostavno ne smijemo ponoviti ovaj pristup, ne smijemo ponoviti pristup i prošle utakmice, posebno prvog poluvremena protiv Zagreba, i jednostavno mi moramo to promijeniti ako želimo napraviti jedan korak više kojeg nismo uspjeli cijelu sezonu napraviti. Za ovaj klub koji je koljevka košarke treba se igrati sa strašću, treba se igrati agresivno, treba se igrati timski u oba smjera, to nam je nedostajalo. Ja se još jedan počao, posebno publici koja nas pratila cijelu godinu. To odnosi na sve igrače ili možda primjer pozitivnije? To se ovog puta odnosi na sve igrače, jer ovo je kolektivni sport. Mi nastupamo kao kolektivno oružje. Najjači smo u obrani koliko je jak naš najslabiji igrač. Najjači smo u napadu koliko je jak naš najjači igrač. Ovo je timska igra i to neki moraju shvatiti. Ovo je timska igra i to neki moraju shvatiti. Ovo nije igra egoizma, nego pomoći u obrani i timske igre u napadu. Jednostavno je krajnje vrijeme da se to shvati, jer sve drugo nije u duhu košarkaške igre. I svaki put kad smo trebali napraviti taj iskorak, pristup nije bio kvalitetan. Mi jesmo kontrolirali ovaj rezultat, ali ovako se ne igra. I to moramo reći istim oči. We're chasing our pleasures here, dug our treasures there.